Evo ga, zahvaljujem se na vašem dolasku danas. Cilj je naravno prezentirati sve ono što smo kao gradska uprava napravili u 2 godine mandata. Sa jučerašnjim danom smo ispunili pola mandata i vjerujemo da ćemo sve ono što smo i obećali u predizbornoj kampanji i napraviti u ovoj drugoj polovici, a danas ćemo prezentirati sve što smo napravili u prvoj polovici mandata. Ja bih krenuo odmah sa prezentacijom jedne brošure koju smo napravili kao i prošle godine za prvu godinu mandata. Sada je to izvješće o radu 2 godine mandata. Brošura će biti prezentirana i svim našim sugrađanima i bit će podignuta na našu web stranicu odmah nakon završetka ove preskonferencije. Dakle, ono što je najvažnije reći su kapitalni projekti koji su završeni u ove 2 godine. To je prvo jedan kapitalni projekt pročistač koji ga znate da smo ga naslijedili u fazi izgrađenosti od 10%. On je danas završen. Dobio je uporabnu dozvolu. Prije par dana je dobio dozvolu i toksikološkog zavoda za rad. Ostala je još suglasnost Ministarstva zdravlja kojem su poslani svi dokumenti. Očekujemo negdje u ovom tjednu da ćemo dobiti to, što znači da će se onda uredno moći puštati voda u vodoopskrbni sustav grada Dubrovnika, ali moram napomenuti da pročistač i sada uredno radi, obavlja svoju funkciju, samo voda se ne pušta u vodoopskrbni sustav grada Dubrovnika. Dakle, veliki projekt, bitan za građane grada Dubrovnika, u konačnici je završen do kraja. Lazareti, danas je tehnički prijem na Lazaretima, vjerujemo da će, kao i na svakom projektu, bit će tu sigurno nekakvih potrebnih mini radova, ispravka, ali sve skupa, cjelokupni projekt je završen. Radovi vrijedni 33,8 milijuna kuna, jedan od prvih projekata koje smo pokrenuli i za kojeg smo potpisali ugovor za europske fondove, dakle prvi praktički europski projekt u gradu Dubrovniku. Kao što znate, Dječji vrtić Palčica, prvi naš projekt u predškolskom odgoju, dijelom su financirani iz europskih fondova, dijelom iz nacionalnih sredstava, o ostalim značajnim dijelom iz proračuna grada Dubrovnika, u potpunosti završen, izgrađen od temelja do kraja, 8 vrtićkih grupa, danas uredno funkcionira. Prva energetska obnova u gradu Dubrovniku, u europskim sredstvima, osnovna škola Lapad, također završena u potpunosti. Nastavljamo dalje, osnovna škola Lapad, također sportska dvorana. Znate da smo zatvorili navedenu sportsku dvoranu zbog opasnosti po zdravlje djece. Potpunosti smo je rekonstruirali, promijenili krov, cijelu je uredili i pustili je nazad u rad. Dijelom je financirana navedena školska sportska dvorana i nacionalnim sredstvima iz Ministarstva regionalnog razvoja, a ovdje možete vidjeti sliku i dječjeg vrtića na moru koji je praktički gotov, ostale su još male sitnice i bit će spreman za iduću pedagošku godinu, odnosno djecu u predškolsku godinu u 9. mjesecu. Tamo ćemo imati ukupno 4 vrtićke grupe. Vatrogasni dom na Osojniku, investicija 2,5 milijuna kuna u potpunosti završena. Državni arhiv, investicija, velika investicija koja je bila praktički stavljena na čekanje punih 8 godina. Nakon 8 godina smo je ponovno pokrenuli i u suradnji s Društvom prijatelja Dubrovačkih starina osigurali 14 milijuna kuna. Danas je Državni arhiv gotov, dobio je uporabnu dozvolu. Konačno od 1978. godine u gradu Dubrovniku se može skupljati arhivska građa na adekvatan način. Vukovarska ulica, projekt koji je uistinu trajao malo duže od onoga što smo mi očekivali, ali koji je ispunio svoju svrhu. Danas možemo vidjeti da je oborinska odvodnja u tom dijelu u potpunosti riješena i pri velikim kišama koje su i bile u ovoj godini, nijednom se nije dokazao kao projekt koji je bilo gdje zapeo, dakle uistinu je ispunio svoju svrhu. Povijesna sanacija kanalizacije na Stradunu, prvi dio je riješen, sada uskoro nastavljamo i dalje sa navedenim projektom. Napomenuo bih da je ovo povijesno zato što je po prvi put u povijesti grada Dubrovnika očišćen ovaj kanal.
projekti koji su u tijeku, počela je izgradnja osnovne škole Montovjerna, svi znate kako, na koji način funkcionira projekt prva škola od 1985. kada je posljednja otvorena u Mokošici. Danas se aktivno gradi, iako Bog da bit će gotova za festu Svetoga Vlaha. Gradi se i studentski dom, grad Dubrovnik sufinancira navedenu investiciju sa 30 milijuna kuna. U prostoru koji je grad dodijelio Domu zdravlja u Novoj Mokošici uređujemo našim sredstvima prostor za pedijatra i za logopeda. Investicija je skoro pri kraju, znači u idućih nekih 15 dana se nadamo da bi sve skupa trebalo biti gotovo i prostor predat na korištenje Domu zdravlja i na upravljanje. Dakle, nadamo se skorom dolasku i logopeda i pedijatra. Stanovi kao jedan od iznimno bitnih pitanja u gradu Dubrovniku, stanovi za mlade. Prvi projekt stanova, 43 stana za mlade obitelji je u tijeku gradnja i 65 stanova za branitelje. Nadamo se da će projekt biti gotov negdje u proljeće iduće godine. Što se tiče daljnjeg pitanja stambenog zbrinjavanja, kupili smo zemljište na Pobrežju, 75.906 metara kvadratnih. Izradili smo idejno rješenje i ugovorili glavni projekt za stanove za mlade obitelji u Solitudu, tako da i to ide svojim tijekom. Vjerujemo da ćemo u idućoj 2020. godini započeti sa izgradnjom stanova u Solitudu, a negdje krajem 2020. da ćemo doći u fazu da možemo početi dodjeljivati zemljište mladim obiteljima na Pobrežju. Kapitalna investicija u sportsku infrastrukturu, kada idemo u povijest, gledamo kada je zadnja investicija kapitalna u sportsku infrastrukturu bila, to je bilo natkrivanje plivališta, odnosno jugovog bazena, to je bilo negdje 2000. godina. Tako da davno se nije ništa značajno dogodilo u gradu. Mi smo izradili i usvojili strategiju razvoja sporta. Nakon toga smo započeli sa velikim investicijama, odnosno pripremom dokumentacije. Tako danas imamo spremno raspisano i treba samo donijeti odluku o rekonstrukciji jugovog bazena i prvom muzeju vaterpola. Vjerujem da ćemo to negdje, da će sama uređenje i rekonstrukcija početi u rujnu ove godine. Izdana je građevinska dozvola za projekt tenis dvorane u Lapadu, uskoro ćemo raspisati javnu nabavu, tako da se nadam negdje u listopadu da bi mogao početi izgradnja tenis dvorane u Lapadu. Nogometni teren s pripadajućim sadržajima gradit će se u Gospinom polju, javna nabava je završena, imali smo žalbu, sad je to u postupku, pa evo čekamo pravorijek državne komisije i nakon toga, ako Bog da, počinjemo prve radove. Džudo dvorana u Mokošici, raspisana je javna nabava prije par dana i hangar za jedričale u Orsanu sa 45% ga sufinancira grad Dubrovnik, investicija je pri kraju. Dakle, ovo su uistinu velike kapitalne investicije koje će se započeti raditi, neke od njih će biti i dovršene u 2019. godini, ali sigurno je veliki zaokret po pitanju izgradnje sportske infrastrukture. Paralelno s tim smo napravili cijeli projekt energetske učinkovitosti postojeće dvorane u Gospinom polju. Projekt je vrijedan 20 milijuna kuna, sad čekamo raspisivanje za sam taj projekt Fonda za zaštitu okoliša za sufinanciranje i onda bi se prijavili sa tim projektom na navedenje. Upravljanje imovina, dakle, od Vile Čingrije, Ljetnikovca, Kaboge, darovanja zemljišta, Komalac, Sučurađ, rekreacijska zona u Zatonu, pa do za zaštićenog interesa grada kupnja dionica UTD Raguza, novog aneksa ugovora o prodaji i prijenosu dionica Luke Dubrovnik, kojim je konačno nakon 20 godina riješeno pitanje dionica i vlasništva dionica Luke Dubrovnik i danas u one čvrstom vlasništvu grada Dubrovnika. Terminal u Gružu, većina nas je zaboravila na to, iznimno važna poruka, vraćen gradu, zaustavljene bile kakve koncesijske odluke koje su trebale terminal dati u ruke nekome drugome, a onda bi drugi taj upravljao dubrovačkim turizmom. Potpisan je novi ugovor, sad aneks ugovora s Društvom prijatelja dubrovačkih starina, 60-40 bolji financijski odnos za grad Dubrovnik.
žičara. Stavili smo je tu naravno kao primjer, činjenicu da smo podigli tužbu, da smo prvostupanjski dobili iznos od 20 milijuna kuna plus kamate i vjerujem kako razgovori idu da ćemo uskoro sklopiti nagodbu sa žičarom i da će ona uskoro početi raditi, a visina koncesijske naknade će biti određena vrlo skoro jer je poslano odgovor Excelsior nekretnine na vještačenje našoj vještakini, pa sad čekamo njen odgovor o njenom izračunu koncesijske naknade. Dalje, provedena je revizija gradskih stanova, jedan dio stanova je napušten, sada je to već značajni broj, 6 obitelji su već uselile u stanove, radovi na stranici Kneževog dvora, Knežev dvor otvoren nakon rekonstrukcije, saniran dotrajali krov na Luži su samo neki od projekata koji su istaknuti kroz upravljanje i imovina Poglavlja. Ono što svakako moramo reći, druga sjednica Vlade Republike Hrvatske nakon toliko godina evo se održala u Dubrovniku i cijeli niz odluka pozitivnih po grad Dubrovnik je donesen. Ono što moramo istaknuti, konačno je vraćeno i sjedište porezne uprave u grad, povratak Trgovačkog suda u grad, što je bitno percepcijski za Dubrovnik kao regionalno središte. Predstavljen je i testiran model participativnog budžetiranja koji je evo u školama zaživio, pokazale su se neke anomalije koje smo ispravili i sada krećemo za idući proračun i na gradske kotareve i mjesne odbore kad će naši sugrađani biti ti koji će odlučivati o određenim projektima u njihovom području, na njihovom području. Reorganizacija gradske uprave napravljena, započet postupak informatizacije gradske uprave, predstavljena je nova web stranica grada, pokrenuta je javna nabava za plan upravljanja zaštićenom spomeničkom jezgrom, sve ono što je bitno, uistinu bitno za naš grad. Kad smo kod teme održivog turizma, nekome se sviđa, nekome se ne sviđa sve ono što smo napravili, ali nitko ne može reći da nismo ništa napravili po pitanju upravljanja gradom i upravljanja destinacijom. Ja ću samo napomenuti da smo mi prije 2 godine u gradu imali situaciju kada bi bilo u jednom danu po 5 kruzera i više. Rijetki su bili dani sa malim brojem kruzera. Spomenut ću da smo imali enormne gužve na vratima, od pila na vratima, od ploča da se po Stradunu nije moglo hodati. Prošla godina je prva godina kad ni jedna takva gužva nije zabilježena. Ono što nam je ostalo kao žal je ova liberalizacija autotaksi tržišta i ova veliki broj taksi vozila na našim ulicama, ali vjerujem da ćemo i to u konačnici riješiti. Svakako kroz naš projekt Respect the City je prepoznato od strane međunarodne javnosti, međunarodnih stručnjaka sve ono što smo napravili i ono što ćemo napraviti u budućnosti. Moram napomenuti i smanjenje broja stolova u povijesnoj jezgri, ograničenje izvođenja glazbe do 23:30, činjenicu da se počela konačno provoditi odluka grada o oduzimanju stolova, da se sankcioniraju svi oni prekršitelji. Evo, upravo prije 2 dana je komunalno redarstvo izdalo rješenje za nove sankcije za restorane, dobit ćete uskoro obavijest o tome kad postane izvršno. Znači, aktivno se radi na upravljanju, ali teško je sav nastali nered, dugogodišnji nered ispravi u kratkom razdoblju, ali sam siguran da se vide pomaci. Ljudi su vjerojatno i zaboravili da smo prije 2 godine imali bukere na pilama, da smo imali bukere na pločama, to danas je povijest, na Trgu oružja više nema bukera koji vas dočekivaju, nema više onih štandova, onih čudesa, cirkusa i tako dalje. Smanjili smo broj suvenira za više od 70%, dakle grad je dobio jednu novu percepciju, ali treba rješavati ova aktualna, akutna pitanja koja ćemo na jednaki način riješiti kao što smo riješili sve ovo što je bilo do sada. Usvojili smo strategiju razvoja turizma do 2025. godine, ništa ne radimo na pamet i to je ono što je važno, a također za ovaj naš projekt koji neki ocjenjuju pozitivni, neki ocjenjuju negativni, smo dobili i nagradu sada na kongresu kongresu gradova koji su pod svjetskom kulturnom zaštitom, prezentirali smo i odlučili su da je to jedan od najboljih projekata upravljanja turizma. Ponavljam, još smo uvijek na počecima, ali sigurno smo promijenili imidž grada u odnosu na destinaciju koja se raspada i uništava u svjetskim razmjerima do one destinacije koja je započela proces upravljanja
svojom baštinom. Dalje, što se tiče vodiča, znate da je Ministarstvo turizma prihvatilo sve sugestije grada Dubrovnika i da smo zaštitili vodiče u lokalitetima, u UNESCO-vim lokalitetima poput grada Dubrovnika. Nije nastupila, dakle, potpuna liberalizacija takve djelatnosti, što bi se negativno odrazilo sigurno i na vodičke, na naše vodiče lokalne. Sa inspekcijama smo proveli više mjera po gradu Dubrovniku, a kako bi uveli reda u tu djelatnost. Niskopodni autobusi, raspisan je natječaj za kupnju prva tri niskopodna autobusa kako bi bili spremni za iduću godinu sa tri autobusa, jer znate da od iduće godine shuttle autobusi više neće dolaziti na pile, nego će to obavljati Libertas sa niskopodnim autobusima. A pripremamo i novu cijelu situaciju, a to je da u budućnosti više nijedan autobus ne bi dolazio na pile, autobusi bi dolazili na područje Luke Dubrovnik, tamo bi se prekrcavali gosti i svi bi dolazili s niskopodnim autobusima, harmonikama u grad preko Boninova. Dakle, cilj nam je da najdalje 2021. godina sezona niti jedan autobus više nikad ne dođe na pile osim Libertasovog. I vjerujem da će to onda biti pravo upravljanje i turizmom i destinacijom i prometom. Preskočio sam, ali vizija razvoja, vrlo bitna, nova prometna vizija Gruža. Dakle, ovo je nešto što nije na dugom štapu, mi smo već daleko dostigli sa ovim projektom. Jaspers nam je dao jasno što, kako i na koji način trebamo raditi. Zamjenica Orlanda, evo već ponovno idući tjedan ide u Zagreb na još jedan sastanak i ovo je nešto što nas očekuje u budućnosti. Dakle, Gruž, potpuna transformacija Gruža, gdje su automobili u razini mora, a gore na postojećoj cesti se uređuje šetnica, ljudi normalno šetaju, sigurno će Gruž potpuno drukčije izgledati, a ja bih rekao da će i grad Dubrovnik konačno dobiti svoju rivu, poput one splitske i poput brojnih drugih gradova, konačno ćemo dobiti jednu pravu veliku šetnicu i jedan novi urbani centar koji je jasno potreban i zbog disperzije gostiju ne samo na područje grada nego i na područje Gruža. Prometna i komunalna infrastruktura od video sustava nadzora, upravljanja prometom, prometnih redara koji su danas svakodnevnica jer ih vidite na gotovo svim punktovima u gradu Dubrovniku, vidite da su preuzeli značajan dio zadaća koje je obavljala policija, prometna policija sve do prije godinu dana. Danas su gotovo u 90% slučajeva isključivo tu prometni redari. Donesena je nova odluka o parkingu koja štiti interese naših sugrađana sa područjem oko grada gdje mogu samo oni parkirati na uličnim parkirališnim mjestima, a vjerujem da ćemo skorašnjom prezentacijom novog programa Smart Parkinga našim sugrađanima olakšati itekako pronalazak parking mjesta i da će sigurno svi vidjeti značajan benefit u tome. Promet u gradu općenito ne može biti riješen bez prometa, rješavanje prometa u mirovanju. Mi uistinu imamo velike ulice, široke ulice. Kad pogledate Vukovarsku, kad pogledate Iva Vojnovića, pa od bulevara do Iva Vojnovića, dakle, sve su to široke ulice koje značajnim dijelom parking mjesta zauzimaju. Micanjem tih automobila sa ceste će se ulice pretvoriti u puno prohodnije, zato je potrebno graditi garaže. Mi gradimo garaže, znači projektiramo garaže na dva ključna mjesta. Prva je iza OTP banke, vidite vizualizaciju kako bi ta garaža izgledala, izgrađeni idejni projekt. Sada se krenulo u izradu glavnog projekta, taj bi projekt nosio Sanitat i tu garažu bi gradio Sanitat. Kad bi se izgradila ta garaža, sva vozila iz Vukovarske ulice bi se izmaknula i vozila iz ulice doktora Ante Starčevića također. Tako da bi se onda te ulice bi postale puno brže i prohodnije. Mokošica, u ovoj godini radimo 200 parking mjesta, ali je nužno potrebno izgraditi jednu veliku garažu. Ovdje vam je idejno rješenje garaža u Mokošici u ulici Bartola Kašića, koja je značajno ukopana. Vidite da je većina etaža ispod zemlje.
osim gornje dvije etaže. I na taj način vizualno neće odskakati u Mokošici, a na krovu ove garaže bi se napravio jedan park, tako da bi onda bila prihvatljiva i kao jedna lokacija, rekreativna zona i slično, što je Mokošici također jednako potrebno kao i garaže. Od projekata možda je najvažnije ovdje istaknuti idejno rješenje Lapatske obale, za koje smo dobili građevinsku dozvolu u prvu i drugu fazu. Rješavamo sad pitanje financiranja, to je projekt vrijedan 40 milijuna kuna, mi možemo sutra raspisati javnu nabavu, ali prvo treba riješiti financijsku konstrukciju pa ćemo onda ići dalje. Zaštita okoliša, sanacija Grabovice nakon toliko godina, ne treba ni reći koliko je to važno, usvojen je plan gospodarenja otpadom od nabavke spremnika, korištenja europskih fondova za navedeno, pa preko vodoopskrbe i odvodnje i cijelog niza projekata, da tu ne ističem posebno ni jednog u ovom trenutku, osim činjenice da je projekt aglomeracija iznimno važan za grad Dubrovnik, koji rješava nedostatak 70% kanalizacijske mreže na području grada Dubrovnika, rješava novi pročistač otpadnih voda na Peci, za kojeg smo ishodovali lokacijsku dozvolu, i rješava nedostatak vodovodne mreže. Prije 10 dana smo raspisali javnu nabavu za prvih 28 km kanalizacijske mreže od Orašca prema Mokošici, investicije iznimno vrijedne oko 60 milijuna kuna i evo nadamo se da bi negdje u jesen ove godine mogli započeti sa navedenim radovima. Tu možemo proći kroz sve ono što smo napravili. Dakle, od Trsteno izgrađeno 200 metara novog cjevovoda, Donje Obuljeno, vodovodna mreža Šume, ulica Tabakerije, vodoopskrba i odvodnja ulice Marina Kneževića. Nekad se činu kao mali projekti, ali ljudima iznimno bitni, jer to do prije ili nije postojalo ili je bilo u raspadajućem stanju. Evo vidite ulicu Nikole Tesle koja je bila vrlo poznata po pucanju cijevi. Ja mislim da nije bilo mjeseca kad nije pukla cijev u ulici Nikole Tesle i bio jedan veliki vodopad. A sada, evo vidite, to smo sanirali, riješili, uredili cijelu tamo infrastrukturu, tako da vjerujem da će dugoročno to vrijediti. Uređenje prometnica, također još jedan zanimljiv podatak, cijeli niz prometnica smo uredili, više od 70.000 metara kvadratnih cesta je napravljeno u 2 godine mandata. Evo, da ne čitam sve od Trstenoga, Orašca, Gromače, Mokošice, ulice Petra Krešimira, Frana Supila, Masarikovog puta, Petra Zoranića, Đura Basaričeka, Dalmatinske, skretanja za Bosanku, Žrtava Zdakse, Mostarske ulice, Šumeta, od Gaja, Petrovo selo Mokošica, Dalmatinska ulica. Dakle, kad gledate sve ove ulice, vidit ćete da su one rasprostranjene po cijelom gradu. Dakle, vodili smo računa da u 2 godine se dotaknemo doslovce svakog dijela grada, od centra grada pa do ruralnih područja grada. Upravo danas su strojevi na Šipanu, gdje se asfaltira 2 km ceste na Šipanu. Javna rasvjeta, više od 250 novih rasvjetnih mjesta, više od 600 LED svjetiljki, tu su sve zone pobrojane. Što se tiče javnog prijevoza, dakle od kupnje 11 autobusa javnog gradskog prijevoza, preko stabilizacije firme, 5-godišnjeg ugovora s okolnim općinama, besplatnog interneta uvedenog u autobuse, autobusi Libertasa zaustavljaju se na novouređenoj stanici ispod Bosanke. To izgleda možda ovako bez veze, ali to ljudima je bilo iznimno bitno i to su tražili 10 godina, nije se uspjelo riješiti. Mi smo i taj dio riješili. Nova autobusna stanica u Sustjepanu. Znate gdje je autobus stajao u Sustjepanu? Stajao je ispred onog tamo restorana, ispred crkve. Dakle, potpuno neadekvatno. Danas imamo uređeno autobusno stajalište u Sustjepanu i uređena je stanica također na Kantafigu, koja je bila nelegalna najmanje 15 godina. Mi smo napravili novu i legalizirali i tu stanicu. Komunalna uređenja od pločnika po gradu do ograde na Banjama, poklopci šahtova su u većini ulica gdje se ljudi žalili na buku riješeni. Još imamo neka područja koja trebamo riješiti, ali većinu smo već pokrili. Ovdje nisam spomenuo i uređenje pješačkih staza na Kalamoti.
društvena djelatnost, socijalna skrb, zdravstvo i sport, EU projekt Grad za djecu, 14 milijuna kuna za usklađivanje radnog vremena u vrtićima, danas vrtići u gradu rade popodne, dječji vrtić je Dubrovnik, kao što sam rekao, započeli su s poslijepodnevnim radom i subotom. Izradili smo idejno rješenje na dogradnje osnovne škole Mokošica, slijedi glavni projekt, već je ugovoren, nadamo se negdje do sredine iduće godine da ćemo dobiti građevinsku dozvolu, a vrtić Pčelica u Mokošici, napravljen glavni projekt, riješeno sve, predali smo zahtjev za građevinsku dozvolu, ako Bog da negdje početkom iduće godine očekujemo početak gradnje, taj je vrtić koji bi imao u budućnosti 15 grupa, a danas ih ima 8. Znači, sa izgradnjom vrtića Pčelica u Mokošici u potpunosti bi riješili pitanje pedagoških standarda na cijelom tom području. Dva iznimno važna projekta za naše umirovljenike, Dom umirovljenika ispod opće bolnice, on je u fazi projektiranja, a Dom umirovljenika Gruž, očekivani početak radova u listopadu ove godine. Svi projekti, sve vezano za navedeni dom, o kojima su mnogi pričali, ali nisu imali dokumentacije, su gotovi i evo, ako Bog, da ćemo uskoro početi raditi. Imenovanje upravnog vijeća blagih dijela, također jedan kamenčić u cipeli odnosa grada i blagih dijela je riješen i konačno blaga dijela normalno funkcioniraju i stvari idu naprijed. Brojni su projekti koji blaga dijela prate. Nadalje, projekt prihvatilišta za beskućnike, vi znate gdje naši beskućnici žive u neadekvatnim prostorima Visa 2, idejni projekt je završen, prijavljujemo cijeli projekt na evropske fondove kroz nekih 20 dana i vjerujem da će uskoro i naši beskućnici u gradu dobiti adekvatan prostor koji neće biti koji neće biti samo za njih, bit će još mjesta tamo, za ne daj Bože slučajeve uvijek ćemo imati dovoljno kapaciteta za smjestiti i neke nove korisnike. Dječja i sportska igrališta, od novih ćemo istaknuti Solitudo, istaknuti ćemo igralište u osnovnoj školi Ivana Gundulića, pa igralište na Nuncijati, ali cijeli je niz nekih drugih igrališta koje smo po gradu obnavljali. Dakle, i vidite hladnicu, naš dom, Čokolino, Trsteno. Sada upravo radimo bočalište u Mokolišćici, privodimo ga kraju. Igralište Mrčevo, dakle i tu smo gledali da krenemo svaki dio grada. Što se tiče vatrogastva, novi kolektivni ugovor sa većim primanjima za naše vatrogasce. Povijesna investicija, više puta smo rekli koliko je povijesna, a to je ovaj vatrogasni brod koji će podići vatrozaštitu na području posebno Lafita i Lokruma. Ali i projektirali smo i novi vatrogasni dom u Zatonu i nadamo se da ćemo uskoro dobiti građevinsku dozvolu i za njega. Skrb o životinjama, dakle, osim što smo odabrali zemljište za gradnju novog azila, izrađeno idejno rješenje, sada se radi glavni projekt. Kupili smo i 100 kućica za pse na Žarkovici vrijednih 175.000 kuna. Osigurali sve ono što se tražilo od nas putem našeg društva Sanitat. Riješili smo probleme sa hranom, osigurali dovoljno financijskih sredstava za kupnju godišnjih potreba hrane, ne samo hrane, nego i cijepljenje pasa i kastracije. Sve ono što se traži uvijek udovoljimo svim zahtjevima i radimo prvi park za pse u Mokošici. Čeka se početak javne nabave, morat ćemo u rebalansu osigurati još dodatna sredstva i onda vjerujem negdje do kraja ove godine da će Mokošica dobiti i park za pse. Što se tiče zdravstva, iako nismo mi direktni osnivač zdravstvenih ustanova na području grada Dubrovnika, aktivno sudjelujemo u sufinanciranju ili djelatnosti ili kupnju određenih uređaja, vozila ili slično. Tako smo Zavodu za hitnu medicinu darovali vozilo, Crvenom križu smo darovali vozilo. Osigurali smo 470.000 kuna godišnje za rad punkta hitne medicinske pomoći koji je bio ukinut. Mi smo osigurali sredstva i uredno imamo punkt hitne medicinske pomoći na Lafitima. Sufinanciramo rad laboranta u Mokošici. Znate da ga nije bilo 2 godine. Mi smo to potpisali ugovor i vratili laboranta u Mokošicu. Vrlo bitno za naše starije korisnike. Donacija sanitetskog vozila Domu zdravlja, donacija grada za nabavku CRP i streptokokanalizatora krvi za djecu, i to smo donirali Domu zdravlja. Novi mamograf u općoj bolnici Dubrovnik smo kupili putem javne ustanove Rezervat Lokrum.
Što se tiče osoba sa posebnim potrebama, dakle, završeno je projektiranje lifta u zgradi pred dvorom. Novi lifteri za osobe s invaliditetom u Zatonu na Lafitima. Dubrovnik dobiva senzorički park, potpisali smo ugovor sa općom bolnicom, sada se projektira. Onda je pokrenuta kampanja Želiš li se mijenjati za mjesto, sufinanciran rad još jednom laboranta u Košici, pomoćnici u nastavi i tako dalje i tako dalje. Vidim da je svima vruće, pa ću pokušati požuriti. Peskarija pri kraju, ponovo peskarija u gradu, nešto što je bilo iznimno bitno. Čeka se evo dolazak nekih posebnih stakala koje su navodno došle prije dva dana, pa evo nadamo se da će uskoro biti ugrađeni. Povratak tradicijskih obrta u grad, isto iznimno bitno jer je vezano za identitet našega grada. Što se tiče kulture i baštine, od Orlandove godine do monitoringa postupka obnove Orlandovog stupa koji je pri kraju i moram reći da situacija tu ide u smjeru da će doći do zamjene Orlandovog stupa jer je evidentirana su nevjerojatno velika oštećenja Orlandovog stupa. Uskoro će nam Ministarstvo kulture poslati prve te analize koje su dobile na osnovu kojih će se početi raditi vrlo vjerojatno, a kako sada stvari izgleda, izgledno replika Orlanda kako bi se ovaj mogao restaurirati u posebnim uvjetima. Pokrenuta je internet platforma Kalendar događanja. Formirana su sektorska kulturna vijeća. Dubrovačke knjižnice nakon godina i činjenice da nisu imali prostor u ogranka Lapad, konačno imao jedan lijep i uredan prostor ogranka Lapad. Od povratka klapa na ulice pa do maškara u Mokošici i slično, sve ono što je iznimno bitno za naše sugrađane. Dakle, dubrovačke klape su boravile kroz projekt ulicama našeg grada i u Lapadi i u Mokošici. I također, ono što ne smijemo zaboraviti, Dubrovnik slavi baštinu. Svečano smo obilježili UNESCO-vu obljetnicu konferencijom i koncertom u našem gradu. Međunarodne aktivnosti, nemalo bitno, čovjek se zapita, evo ja u ovom mom mandatu se pitam ko još nije došao u grad. Jedino još Trump i Putin nisu došli, svi drugi su bili. Da, ali ja govorim od ovih svjetskih političara. O činjenici je da smo imali čak 17 premijera u našem gradu početkom ove godine pa do kineskog premijera, pa evo prije par dana Jean-Claude Junckera, predsjednika Europske komisije. To je uistinu nešto čime se treba pohvaliti jer to ističe Dubrovnik na jednu visoku međunarodnu ljestvicu. Do činjenice da se i takako sjećamo što se to događalo u Domovinskom ratu, ali smo htjeli još jednom posjetiti međunarodnu javnost i organizirali smo prvu izložbu o Domovinskom ratu koju je Republika Hrvatska organizirala u zgradi Ujedinjenih naroda u New Yorku. Nakon toga smo tu istu izložbu prezentirali u Washingtonu, a uskoro kroz nekih mjesec dana će izložba biti svečano otvorena u obnovljenim lazaretima kada ćemo pozvati i sve one koji su bitni bili za nas tijekom Domovinskog rata i slali su vijesti u međunarodnoj javnosti, a to je gospodin Paul Davis jednako sa predstavnicima UNESCO-a koji su bili u našem gradu i poslali jasne tragove na koje je onda u konačnici reagirala međunarodna javnost. Ne treba se naravno nikad zaboraviti žrtve naših branitelja i svega onoga što su napravili za naš grad i zato je bilo bitno i na onaj jedan velebni način obilježiti obljetnicu oslobođenja juga Hrvatske. Zašto smo sve osigurali bespovratna sredstva iz europskih fondova? Kada bi išlo u iščitavanje svega ovoga, uzelo bi dugo vremena, ali je ono suh u svega 85 miliona kuna u dvije godine, a vjerujte mi, do kraja našeg četverogodišnjeg mandata biti će preko 700 miliona kuna europskih sredstava u proračunu grada Dubrovnika, a brojni još drugi projekti pripremljeni za iduće mandatno razdoblje gradske uprave. Dakle, tu su navedene i energetske obnove u ovoj godini, 4 energetske obnove, ponovno europska sredstva, dječji vrtić Izviđač, osnovna škola Marina Držića, energetska obnova dječji vrtić Ciciban, osnovna škola Ivana Gundulića, sve projekti koji su započeli u ovoj godini, ugovori potpisani i evo sada će krenuti u realizaciju.
Prijavljeni projekti neću iščitavati, puno je toga ovdje. Planirani projekti za prijavu, nešto na čemu se radi sa dokumentacijom i čeka se doslovce ova nova faza puštanja posebno europskih sredstava za kulturne projekte. Tu pripremamo i Pustijernu i Ljetnikovac Gučetić kao nešto iznimno važno i nešto na zašto očekujemo značajna sredstva. Ostali gradski projekti u pripremu za realizaciju, tu je cijeli niz projekata naveden, neće ići u iščitavanje svega jer ponovno bi uzelo dugo vremena, ali mislim da je ovaj posljednji koji je ovdje naveden vrlo bitan, a to je također nešto što naš grad nema, Centar za autizam. Napravili smo projektni zadatak i početak izrade idejnog rješenja budućeg Centra za autizam koji bi trebao biti u Orašcu. Zemljište smo dogovorili sa Ministarstvom državne imovine. Projekt mora biti gotov u onoj idejnoj fazi kako bi to zemljište i dobili. Dakle, kad podvučemo crtu, mislim da smo se u ove dvije godine dotaknuli svih onih kritičnih točaka grada Dubrovnika, od upravljanja destinacijom do rješavanja nagomilanih problema, od pitanja stanovanja, vrtića, škola, domova umirovljenika, zdravstvenih ustanova, pa do činjenice da rješavamo i pitanje beskućnika koji, kao što sam rekao, godinama stoje u neadekvatnim uvjetima, pa je do pitanja rješavanja azila za životinje, za koji sam siguran da ćemo također završiti do kraja ovog mandatnog razdoblja. Evo, ovo bi bio sukus dvije godine mandata ove gradske uprave. Hvala vam lijepa, izvolite. Mogu pitati, s čim niste zadovoljni ove dvije godine? Pa, u svom radu. Ja kada bih ocjenivao sam sebe, a sigurno ćete me i to pitati, koju bi ocjenu dao samom sebi i gradskoj upravi, dao bi ocjenu dobar tri. Dakle, sigurno su neke stvari mogle biti brže, efikasnije, sigurno, ali uzevši sve skupa, zadovoljan sam. Zadovoljan sam kad vidite ovaj materijal i kad vidite žive projekte, onda sam zadovoljan ipak u konačnici kako to ide. Neke stvari da su išle brže, financijskih mi ne bi mogli pratiti, jer mi danas možemo uspješno financijski pratiti, ali grad Dubrovnik više nema suficita. To treba jasno reći, ja to stalno ističem, da suficita više nema, da mi balansiramo aktivnosti. Vidite da nismo raspisali natječaj za javnu nabavu Lapacka obala 40 milijuna kuna, jer čekamo neka evropska sredstva da taj projekt riješimo. Nismo raspisali natječaj za tenis dvoranu u Lapadu, imamo građevinsku dozvolu, jer čekamo neka sredstva da to riješimo. Dakle, pratimo taj cash flow i dobro gospodarimo novcem. A s čime do kraja nisam zadovoljan, moram reći da nisam zadovoljan s činjenicom da još uvijek gradska uprava u potpunosti nije orijentirana na onu servilnost prema našim sugrađanima. I mislim da nam tu još dosta toga nedostaje, da u potpunosti naši sugrađani znaju da radna mjesta u gradu nisu uhljebnička mjesta, da se tu treba itekako raditi, jednako kao i svim drugim firmama. I tu malo, evo, moje osobno nezadovoljstvo je u tom jednom dijelu pristupa posla jednog broja djelatnika, ali sam ipak sa većinom zadovoljan. To što nema suficita, to zapravo znači da Dubrovnik nije bogat grad, Ne, Dubrovnik je financijski gledajući bogat grad, proračunski ima iznimno velik proračun, ali troškovno gledajući je siromašan jer mu nedostaje sve ovo što smo rekli, od vodovodne infrastrukture, kanalizacijske, cestovne, pa do standarda predškolskih, osnovnoškolskih dvorana, sportskog sadržaja, to je sve nešto što nedostaje Dubrovniku. Dakle, vi kad promatrate naš proračun od 700 milijuna kuna, to je uistinu velik proračun. Ali kad promatrate naše potrebe, nama danas da netko da 3 milijarde kuna, mi bi ih imali gdje potrošiti zato što imamo projekte. I zato sam ja ponosan na ovu gradsku upravu i na činjenicu da sada mi imamo žive projekte. I da sutra netko dođe iza nas, mi mu možemo ostaviti knjigu građevinskih dozvola i reći evo izvoli, možeš nastaviti dalje. E to je ono što smo mi željeli i to je ono što smo u konačnici i uspjeli. Zakon se gdje vidjeti, tako. Što je sa fotografima i javno vatrogasnom postupu,
njihova pozicija nije dobra, to svi znamo, najbliže planirano da se oni neće koristiti. Što će biti s time? Drugo, planirani projekt se bilo upustio na koji je to projekt, je to ona, da li ona ideja da se gradi novi lepši stari iz Dubrovnik ili jedno što je drugo, odnosno se na te pustije i što je to od Rim Smarci? Što je to? Rim Smarci. Dobro, dakle ovako, idemo korak po korak. Prvo, javna vatrogasna postrojba, istina, nema adekvatne prostore. Idealni prostori bi bili u Brdu Srđe onako kako je to bilo planirano i prije. Nažalost, izmjenama i dopunama GUP-a grada Dubrovnika prije 4 godine ili 5, kad su posljedne izmjene bile, je izbrisan taj prostor za javnu vatrogasnu postrojbu. I mi ćemo u novim izmjenama i dopunama GUP-a vratiti taj prostor i projektirat ćemo upravo gore, ne u ovom mandatu i nemoguće to izgraditi, ali započet ćemo proces projektiranja vatrogasnog doma gore na magistrali, što je i realno, što je najbrže mjesto, najbrža lokacija od kud se može doći, ali ćemo trajno ostaviti jednu postrojbu u ovim prostorima ovdje. Dakle, možda će oni biti malo manji, možda će biti nešto drukčije smješteni, ali jedna tu postrojba mora zbog povijesne jezgre biti stalno, a sve ostalo može ići na magistralu. I uistinu taj projekt koji je bio gore planiran i napravljeno je bilo idejno rješenje, je bio izvrstan i nešto što Dubrovniku treba. Što se tiče Pustijerne, Orlanda može... Što se tiče Pustijerne, to je projekt Arheološkog muzeja koji će obuhvaćati ove iskopine koje sad imamo, koje su istražene iz zgradu zatvora u neposrednoj blizini koja trenutno nema namjernu, a vlasništvo je grada Dubrovnika. Unutar objekta bi bile smješten Arheološki muzej grada Dubrovnika sa svim pratećim sadržajima, a vanjski prostor bi bio adekvatno prezentiran sa nekakvom ljetnom pozornicom gdje bi se onda mogli razna kulturna događanja odvijati, i jedno i drugo se radi pod kapom Zavoda za obnovu Dubrovnika, priprema se dokumentacija koja se ima namjeru prijaviti na europske fondove u obračunskom razdoblju 21. 27. godine. Znači, nema one ideje Ne, ne, ne. Sve je zajedno u radu sa konzervatorskim odjelom, tako da što oni dopuste. Dobro, što se tiče Dream Smart Cities, to je projekt koji grad Dubrovnik radi u suradnji sa DUR-om. Kroz taj projekt će se razviti nove tehnologije od smart bajka, smart cargo bajka. Dakle, tu se vide više ide na onaj nekakve nove vrste prijevoza. Samo što i s tim moramo biti oprezni, gledajući praksu gradova, europskih gradova, kad su krenuli u te smart bajkove i smart cargo bajkove, pa i smart romobile, onda im je došla inflacija umjesto običnog prometa, onda je krenula inflacija takvog vrsta prijevoza. Tako da se tu mora naći nekakva standard jednog i drugog. Mi sada krećemo sa prvim smart bike sustavom na Loput, upravo zato da vidimo kako će to sve skupa financira i koliki će biti impakt tog sustava. Također krećemo i sa smart cargo bajkom da vidimo kako će ta priča funkcionirati. I ukoliko to bude dobro, onda možda u budućnost opskrba grada bude išla preko smart bike karge. Možda dva pitanja. Ova sankcija to uvezana. Zemljište za branitelje. Odesovali ste, nedavno kad smo razgovarali, rekli ste jeste. Onda ste na društvenim mrežama komponirajući to u još jednu priču, rekli s početkom 2020. Sada zanima konkretno datum kad će se dakle to zemljište dodijeliti ljudima. Čekaju već 15 godina. I drugo pitanje vezano za pješački prijelaz, potpuno knatkinu, što god je vezano. Dakle, ovako, nuncijata je bila vezana za izradu buffer zone i svih konzervatorskih podloga koje, evo, ja svečano danas mogu reći da su završene. Ministarstvo kulture je završilo cijeli proces, oni očekuju da će negdje u rujnu mjesecu biti sve potpisano i predano u grad Dubrovnik. Grad Dubrovnik već prije toga može krenuti sa izmjenama i dopunama GUP-a. Mi paralelno smo za područje nuncijate pokrenuli izmjene i dopune GUP-a, nacrtali smo novu cestu, konzervatori su dali suglasnost na navedeno i sada se upravo provodi javno savjetovanje za tu novu prometnicu koja je ključ da bi se ona postojeća prometnica sa Nuncijate poništila i da bi ona postala zona preko koje će se izraditi pothodnik i koja će onda u budućnosti komunicirati s ovim dijelom ispod magistrale.
Siguran sam da će to biti do kraja godine sve završeno, cijeli taj proces, nema razloga da to ne bude. A također onda paralelno s tim ide i zemljište za branitelje jer je vezano jedno na drugo. Tako da onda očekujemo i do kraja godine da ide i priča zemljišta sa braniteljima, da ćemo im dodijeliti zemljište. Naravno, uz sve to grad Dubrovnik preuzima obvezu izrade građevinske dozvole za svaku braniteljsku kuću. Dakle, želimo da to izgleda jednoobrazno i da tamo ne nastaju nekakve prevelike etaže, jer ipak je to kontakt zona, pogled na grad, tako da želimo da uistinu to područje izgleda dobro. I vjerujem da ćemo nakon ovih 65 stanova za branitelje i dodjele zemljište braniteljima riješiti 99,9% potreba braniteljskih. Ono što nam ostane da nismo riješili, riješit ćemo kroz pitanje dodjela zemljišta na Pobrežju. Znači, jesen ili zima, da je poki 3 mjeseca? Pa ja vjerujem da ćemo mi negdje u jesen biti gotov sa svime. Mene zanima, ako mogu još pitati, nekako ili sam ja propustio, čini se kao da vaša jurisdikcija završava iza Trđa Vimpelja. Imate li kakvi odnos sa vezom za plato Srđa, to niste nigdje pokud? Pa dakle, imovinsko-pravno uistinu naša jurisdikcija završava ispred tvrđave Imperial, zato što to iza nije naše. Prvo, tvrđava Imperial je još uvijek u koncesiji tvrtke Razvoj Golf, a drugo je sve u privatnog investitora. Tako da mi u ovom trenutku ne komuniciramo oko toga i vi znate da se vodi jedan arbitražni postupak u kojem sam ja svjedok i o kojem ja onda ni o postupku, a i o cijeloj zoni ja ne mogu previše govoriti, jer bi mogao eventualno bilo kakvom izjavom naštetiti ishodu spora po Republiku Hrvatskom, pa ne želim se dovesti u takvu situaciju. Da, to onda zapravo uključuje to da taj golf nije dio vizije neke budućnosti Dubrovnika ili bilo što na tom. Ne mogu komentirati. Ja vam pitao samo jedno pitanje, vezano za pretovarnu i bolno odrašavanje, skladište u svojim problemi, je li se rješava primate nekih naznaka? Imamo naznaka, trenutno, evo baš smo danas raspravljali o tome koliko bi nam donijelo rušenje onih vrtova, prolazak tamo pod zemlju i izgradnja pretovarne zone unutra, pa onda vraćanje ponovno onih vrtova nazad. Dakle, to je neka ideja. Sigurno da je jedino dugoročno rješenje kroz projekt centra iza grada, koji ćemo, ako Bog da, nakon što razriješimo odnose s Excelzom postojeće, onda započeti pregovore oko toga, ali bi sada išli u ovu priču ukopavanja ispod onih vrtova i vraćanja vrtova ponovno nazad. Do poliklinike. Znači, od one zone pretovarne pa do poliklinike ima ona jedna, mislim, 3 ili 4 kaskade vrtova i tamo bi išli ukopavanje, onda bi vratili te vrtove nazad. Mislim da bi se riješilo barem jedan dio problema koji tamo sad ima. Pa ja sam uputio pismo premijeru upravo na tu temu i prije par dana kad je premijer bio u Dubrovniku, onda sam mu pokazao i živi primjer kako to sve skupa izgleda, koliko to u ovom trenutku nije dobro i koliki se negativni efekt pretočio u grad Dubrovnik. Ne samo grad Dubrovnik, grad Split istih problema ima. Tako da sam ga upozorio s činjenicom da će biti nužno potrebno izmijeniti zakon, jer ovo je neodrživo. Mi vidimo da liberalizacija autotaksi tržišta nije nešto što se izmislilo u Republici Hrvatskoj. To je nešto što je postojalo i u drugim gradovima u svijetu, poput New Yorka, poput San Francisca, i vidimo da su se oni svi resetirali i vratili se na ograničavanje broja vozila. Čak i San Francisco prije 15 dana pustili su jedan članak u kojem su prezentirali ekspertizu utvrđivanja gužvi u prometu. I oni su doslovce utvrdili da gužvu u prometu stvaraju veliki broj taksi vozila. I to, mislim, ja mislim da laik u nas to može vidjeti. Svima su vam dostupne kamere grada Dubrovnika sada na našoj web stranici i kad imate vremena nekad pođite pa promatrajte preko pila vozila kad idu. Ili kad skreću ona kamera na Ilinoj Glavici pa kad skreću lijevo i onda brojite.
pa prođe neka 20 vozila, da ne izbrojite normalno vozilo, da je sve do jedno taksi. A nama se sad počeli ovi kombi, taksi vozila i tako dalje, tako da uistinu je teška situacija i 2000 njih sada, policija tvrdi čak i više, po našim procjenama je nekih 2000 vozila u gradu i to je problem. Problem koji treba rješavati i mi ćemo biti ustrajni i nadamo se da ćemo ga riješiti. Pa ja bih istaknuo činjenicu da ako je itko se uhvatio u koštac, ne u Dubrovniku, nego u svijetu sa kruz kompanijama, je to ova gradska uprava. I napravili smo uistinu jedan veliki napredak u odnosima između grada Dubrovnika i kruz kompanija. I mislim da to danas svi vide. To što netko ne želi to vidjeti, meni je žao. Dakle, potpisivati povelje sa gradovima koji nisu ni na 1% onoga što smo mi napravili je nekad malo i smiješno. Dakle, uspoređivati nas s Venecijom koja dnevno ima po 10 kruzera nije za usporedbu, jer Venecija nije imala snagu napraviti ono što je Dubrovnik napravio i što ćemo tek napraviti. Dakle, vi znate da ispred nas dolazi 2020. godina kada je njima 4000 istovremenih gostiju i kraj. Dakle, više od toga nema. To nije napravila ni jedna jedina destinacija u svijetu. I ja uvažavam svačije mišljenje, ali vam ponavljam da svjetska javnost vidi rezultate i vidi pomake. I ovo nije kozmetička priča kad vi kažete da imate u jednom periodu ste imali 5 do 10 kruzera, ja ću vam izbačiti članke gdje je bilo 10 kruzera u jednom danu u gradu. I danas imate do maksimum 2. Imate pojedine kritične periode kada se pojavljuje treći i imamo home port kojeg neki smatraju kao brodom koji nam je problem, ali nam nije problem jer home port gosti već prije dođu u grad i duže ostaju u gradu i taj brod ničim ne opterećuje našu infrastrukturu. Možemo reći, ne možemo reći naravno da imamo idealnu situaciju, idealna će biti 2020. ali možemo reći da je ona puno, puno bolja nego što je bila prije. I to nam, evo, ljudi priznaju, a neki smatraju da je to marketinški trik. E sad, je li marketinški trik, a imate 10 kruzera i danas imate 2, ne znam, ali meni se čini bolje ovo 2. A još da vam rečem, mi idemo prema tome da se zabrani sidrenje ispred akvatorija lokruma za kruzere i da to bude samo tamo za barke, brodice i tako dalje, nikako za velike brodove. Mi ćemo poštivati odluku UNESCO-a i napravit ćemo sve kako smo se dogovorili. Ali sve ima svoj put i mi znamo put kojim ide. Jer možemo se vratiti na pročistač? Rekli ste da je došao pozitivan psihološki nalaz. Dakle, kao što sam i rekao, prvo je trebalo završiti projekt koji je bio na 10% izvedenosti. Dovršili smo ga, doveli smo ga do kraja. Drugo, trebalo je dobiti uporabnu dozvolu za koje je uzelo veliko vrijeme. Zašto je to vrijeme toliko uzelo? Je činjenica da ovo prvi pročistač ovakav u Republici Hrvatskoj. I niti su procedure bile jasno propisane. Tako da je i to uzelo određenog vremena, dobili smo uporabnu dozvolu i da, pečat se nalazi, ali na drugoj strani dokumenta. Ko je vidio pečat na uporabnoj strani, na prvoj strani dokumenta? Evo, samo onaj ko nije nikad u životu ništa izradio, rekao je jedan naš bivši koalicijski partner, Niko Košinjec. Dakle, mi koji smo izgradili nešto više od Kokošinjca, znamo da se pečat nalazi na drugoj strani. Treće, nakon što smo sve to dobili, tek tada smo mogli pristupiti prema toksikološkom zavodu i zatražiti njihovo pozitivno mišljenje sa svom tom dokumentacijom. I to smo zatražili i to smo dobili, prije 5-6 dana smo to dobili. I kada smo sve to dobili, država je propisala proceduru da se ide još prema Ministarstvu zdravlja i da se traži njihova konačna suglasnost sa svom tom dokumentacijom. Ponavljam, ovo je nešto što nije bilo propisano, ali što se u međuvremenu nametnulo, jer sada u Hrvatskoj se grade još 3 pročistača i nešto što će svi ostali vjerojatno puno brže proći nego mi. Mi očekujemo pozitivno mišljenje Ministarstva zdravlja u idućih
5-6 dana. Dakle, nema više ništa sporno. Sve institucije, od sanitarne inspekcije, svi su dali pozitivno mišljenje i pročistač će uskoro biti u punoj funkciji, pušten u rad. On i danas, naravno, radi, funkcionira i sve. Godinu dana će s njime upravljati tvrtka Suez. Djelatnici vodovoda će tamo proći kroz obuku. A evo, ja vjerujem da ćemo uskoro napraviti jedan lijepi obilazak i za sve novinare i za naše pročelnike, a imat ćemo i svečano otvaranje, kako to naravno biva kod kapitalnih projekata, kada očekujem da će nam se pridružiti cijeli politički vrh, jer je, ponavljam, to prvi takav projekt u Republici Hrvatskoj. Evo, kad ste se već dotaknuli toga, puno smo projekata prošli, ali 2 godine smo prošli ovaj politički dio. Dotaknuli ste se pečata, Pupa i Ljubav s Marom Pisićem, Pupa i Ljubav s Perom Vičanom, a evo nekako ste se kroz smiješak spomenuli bivšeg koalicijskog partnera, hoćete nam se osvrnuti na taj politički aspekt ove izvedenje Ljubav? Pa ja mislim da slobodno možemo staviti cijeli taj politički aspekt u posljednje 2 godine kao jedan stabilno gradsko vijeće, vrlo pragmatično donošenje i sazivanje redovitih sjednica, donošenje svih bitnih odluka za grad. U niti jednom trenutku niste osjetili političku nestabilnost. Istina, mi nalazimo i razilazimo sa našim koalicijskim partnerima u određenim fazama, ali ono što čvrsto znamo i znamo kako i na koji način upravljati gradom i znamo kako i na koji način osigurati stabilnu političku većinu u gradskom vijeću. Ne ulazeći u trule kompromise, ne podilazeći nikome, nego čvrsto držati do onoga što smo obećali i čvrsto ići u tom smjeru koji smatram da je ispravan smjer poštenja. Da sad, kad je razpisao, drugačije postupujući za 90. Ja mislim da sam ja tada poslao jasnu poruku u činjenice da smo uvijek otvoreni za suradnju, ali suradnju koja je dvosmjerna i suradnja koja uključuje poštivanje onog partnera koji je superiorniji, a to je onaj koji ima više vijećnika u gradskom vijeću. Spomenuli ste stanove koji su se koristili nelegalno. Prije smo čuli da je čak došlo to do Splita do suda. Najavljivali su se moguće deložacije, u kojoj je to fazi? Dakle, sve ide u redu, tu nemamo problema, čak evo, počeo se to redovno prazniti, kako se stanovi prazne, tako novi korisnici sukladno onom natječaju ulaze u navedene stanove i mogu reći da sam zadovoljan kako to sve skupa ide. Napravili smo cijelu reviziju cijelog stambenog fonda grada Dubrovnika i ići ćemo u jednu i nadopunu nove odluke u kojem ćemo prepoznavati obitelji sa više djece i oni će također moći u budućnosti biti korisnici gradskih stanova. Dakle, ono što je jasno, mislim da svi stanovnici Belvedera i posebno oni koji se kupaju na Belvederu mogu iskazati jedno zadovoljstvo činjenicom da smo uredili cijelo to područje. Sa DORH-om sam razgovarao, oni će uskoro odrediti granicu pomorskog dobra, evo bio sam i prije tjedan dana u Zagrebu, ona će biti određena u onoj višoj zoni, dakle onoj najvećoj zoni, onako kako bi to prirodno i trebalo biti, poviše amfiteatra, tako da će prolaziti cijelom dužinom one šetnice ulice Vlaha Bukovca. Mislim da je to jedno rješenje koje će iznimno zadovoljavati naše sugrađane, posebno stanovnike Svetog Jakova i Zlatnog potoka. Nadalje, što se tiče okretišta autobusa, jednog dijela taksija, vi znate da zbog rasterećenja pila jedan dio autobusa se iskrcava na Pločama, samim time oni čekaju ponovni ukrcaj na Belvederu, a onda kada ukrcaju se iza ponovno na Pločama, ne ulaze preko pila, nego izlaze gore preko druge Dalmatinske i nastavljaju svoj put neopterećujući gradsku infrastrukturu. Naš cilj je riješiti pitanje garažnog prostora na području Belvedera i Svetog Jakova. Pronašli smo nekakve 2 zanimljive lokacije, evo prije par dana nam se pojavila i jedna nova ideja sa jednom trećom lokacijom i mi moramo napraviti garažu na tom području, ali garažu koja će isključivo jedino služiti našim stanovnicima. Dakle, ne garažu za komercijalnu upotrebu. Cilj je i da se promet do 2021. godine
onaj vanjski promet, dakle oni koji nisu stanovnici grada Dubrovnika, maknu od povijesne jezgre i da se oni punu na nekakva druge lokacije. Koje su to druge lokacije? Jedna od tih je sigurno i Pobrežje. Nakon izgradnje ceste most doktora Franja Tuđmana Pobrežje, za koju vjerujem da će početi kroz mjesec i pol do dva dana, gore bi se uredio jedan veliki plato sa 1000 parking mjesta, sa sanitarnim čvorovima i gore bi svi automobili koji gostiju koji žele posjetiti grad se parkirali i dolazili bi s javnim gradskim prijevozom. Mi moramo biti svjesni činjenice da je sigurno limitiranje dolaska u grad, a sada više ne pričamo samo o povijesnoj jezgri, nego u cjelokupnom gradu, nešto što nas čeka u budućnosti, ali uslugu moramo pružiti, a Pobrežje nije toliko daleko od grada. Dakle, grad zapravo daje, ajmo reći, svoju podršku tim autobusima kada Revera i Vrsta. Pa mi smo ih preusmjerili tamo, kako ne bi opterećivali druge zone, onda se jedan dio i autobusera i taksi vozila preusmjerio tamo. Vi ste svjedoci bili ludila na Buži i tako dalje, i to smo evo prilično riješili, mislim da se to već sada može vidjeti. Uvijek ima devijantnih ponašanja, nemoguće da mi budemo Batmani, ali imamo naše kamere koje su Batmani. Tako da naše kamere jako dobro rade svoj posao, skoro 1 000 000 kuna kazni je naplaćeno u ovoj prvoj polovici godine, jer na kraju pitanja rješavate pitanja problematična poput prometne nekulture, nažalost se rješava isključivo jedino sankcioniranje. Pa ja mogu samo potvrditi gradonačelnik ove riječi, dakle ocjena neka 3 bi bila ok u dijelu kojem su moje nadležnosti, one su uvijek isprepletene, dakle mi svi radimo zapravo zajednički i timski, što je mislim i najbolja kvaliteta onoga što smo uspjeli ostvariti kroz 2 godine, to da imamo timove koji sustavno rade na određenim projektima, bilo oni fizički i građevinski projekti, bilo oni projekti koji su realizirani na drugoj razini, dakle to je više ona razina za koju sam ja odgovorna. A što se tiče samog upravljanja odredištem ili tih koraka prema održivom turizmu, pa ima jako puno posla i ja ću ponoviti ono što sam jednom prilikom rekla, čini mi se da je i velika doza zapravo i nestrpljenja kod naših sugrađana, ali svi moramo biti dio tog projekta, jer Respect the City ne znači samo dođite, ljudi koji dođu da ga poštuju, mi i sami moramo poštovati grad u kojemu živimo, posebice ako znamo da je to UNESCO-vo središte i da kao takvo ima i svoju vrijednost i onu univerzalnu vrijednost koju je, dakle, koja je prepoznata prije 40 godina i uspoređujući velike druge centre i svjetske gradove, mi smo u onoj generaciji najstarijih zapravo zaštićenih povijesnih cjelina. Prema tome ja bih evo s ovog mjesta zamolila naše sugrađane da oni isto povedu računa i o svom osobnom ophođenju prema gradu, a to znači ponašanju u svim segmentima svoga života, svi znaju na što mislim, tako da, jer samo zajedničke aktivnosti, kao što sam rekla, je zajednički pozitivan odnos prema tome može nam pomoći da onda i neke sitne probleme rješavamo, jer ako rješavamo osobno neke sitne probleme, mi onda će se to odraziti na višim razinama u svakom slučaju. Ali ponavljam, ocjena 3 je, mislim, realna. Posla ima jako puno, to znate i sami. Pa evo, samo kratko, i ja, sve su rekli već gradonačelnik i zamjenica prije toga, veliki je posao i za nas, ispred nas, ja vjerujem, još veći, jer su se nekakvi minusi koje smo naslijedili riješili prve 2 godine mandata. Mislim da je onaj zamah najveći koji slijedi je u budućnosti. Interpretacija naše vizije budućnosti, gradonačelnik je samo spomenuo početak našeg projekta revitalizacije Gruža, jednog stvarno na ovom prostoru dosta velikog projekta koji se naslanja na sve strateške projekte, i to je onaj početak rješavanja i prometnih gužvi zajedno sa svim mjerama koje smo do sad napravili. Iako puno posla nas čeka u budućem razdoblju, mislim da će kroz godinu, 2 dana biti ovo još impresivnije nego što smo vidjeli na ovoj prezentaciji. Evo, ja bih
na samom kraju rekao da prije svega sam ponosan na činjenicu da imamo jedan dobar tim, ponosan sam na moje obje zamjenice koje izvršno odrađuju svoj posao i da sam mogao sanjati da izabrati ovakve zamjenice, sigurno tako nešto ne bi da sanjao. Evo. To nije za ocjenu dobro. To je komentar, nije mi za ocjenu dobro.